U ime Središnje izborne komisije objavljujem privremene neslužbene rezultate za predsjednika SDP-a Hrvatske. Na obrađenih 91% biračkih mjesta rezultati su sljedeći. Ukupno je glasalo 51,45% birača, 17.778, dakle na 91%. Davor Bernardić je osvojio 11.412 ili 64,54%. Davor je predsjednik stranke, pomozite mu, ali pomozite mu tako da mu stvarno pomognete, da mu date vjetar u leđa, to će mu trebati, kao što je trebalo i meni. Od ovoga trenutka, bez obzira što smo demokratska stranka koja ima stroge procedure, koja ima više kandidata, predsjednik je prvi među jednakima. SDP-ovke, SDP-ovci, drugarice i drugovi, hvala vam od svima, hvala vam svima od srca. Danas je pobjedio SDP. Hvala svima bez izuzetka. Hvala Zoranu Milanoviću na dosadašnjem vođenju SDP-a. Hvala mu na svemu dobrome što je napravio u SDP-u i što su naše politike napravile u demokratskom iskoraku, upravljanju državom za vrijeme naše vlade. I drugovi, prijatelji, prijateljice, SDP-ovke i SDP-ovci, snaga SDP-a nije samo u njenom predsjedniku. Snaga SDP-a je u svima vama. Snaga SDP-a su ljudi koji žele dobro ovoj zemlji, koji su to pokazali nebrojeno puta i budite mi podrška u ovom izazovnom vremenu koje je pred nama. Za Hrvatsku! Živjeli!